osjetljivost na gluten u genetski predodređenog bolesnika, trajna je doživotna nepodnošljivost glutena sa različitim spektrom simptoma, različit stupanj oštećenja sluznice tankog crijeva gdje se ona prepoznaje. Neprepoznata bolest sada po najnovijem je negdje u 80 do 90% oboljelih. Zašto je to tako? Da li je znanje medicinara o bolesti nedovoljno? Da li je klinička slika nespecifična? Da li je dijagnostički postupak kompliciran ili se provodi nedosljedno? Uglavnom, istina je da je nepoznavanje serološkog profila bolesti, da je provođenje dijagnostike unutar uvođenja bezglutenske dijete, što nije dobro, da je odustajanje od dijagnostike nakon jednog negativnog nalaza, što isto ne bi smjelo biti, i nepoznavanje vrijednosti i uloge genskog testa. Znači, to su opći simptomi, gastrointestinalni, metabolički i endokrini, mišićno-koštani, neurološki, psihijatrijski, reprodukcijski i kožni. Kod tih simptoma bi svaki liječnik, kad ima pacijenta sa tegobama koje uključuju ove klasične simptome, trebao odmah poslati pacijenta na pretrage za celijakiju. Asimptomatski oblik celijakije, tu se simptomi ne javljaju i dijagnozu je teže postaviti. Znači, to je jedan tihi oblik celijakije koji uzima svoj danak i vrlo često godinama se simptomi nisu jasni ili se čak uopće ne javljaju, pa će osoba samo biti možda samo umorna, samo nekakve glavobolje, nekakve tegobe koje, da tako kažem, gotovo svi imamo povremeno i onda će se tumačiti pa šta hoćeš, pa ja to imam, pa nije to ništa strašno, takav je život, jel? Pa onda imamo potencijalni oblik celijakije. Najčešće se otkrije neočekivano i ne pokazuje rezultate na biopsiji. Znači, sluznica tankog crijeva u tom slučaju će biti uredna, međutim, možda tada kada se rade pretrage će biti sve u redu, međutim, prije godinu dana je bilo teško oštećenje i možda će biti ponovo za 6 mjeseci, za godinu dana, a da se to sada u ovom trenutku ne može otkriti. Uglavnom, svim oblicima celijakije zajedničko je da oštećuju tkivo tankog crijeva, znači to je ono što se vidi, međutim, ne oštećuju samo tkivo tankog crijeva, vidjet ćemo što sve radi celijakija. Znači, rekli smo kako je to prehrana striktno bez glutena, prehrana bez pšenice, raži, ječma i sve ostale hrane koja sadrži gluten. Znači, to je hrana prirodno bez glutena u prvom redu. Tek na drugom mjestu je hrana posebno proizvedena, pripremljena ili priređena da bi zadovoljila posebne prehrambene potrebe osoba intolerantnih na gluten. Znači, to su ti licencirani proizvodi naši koje udruga licencira i za čega stoji Europsko udruženje za celijakiju. Važni elementi u prehrani striktno bez glutena su, znači, znati izabrati hranu, znati u industriji hrane kakve su ulazne sirovine, znati pripremiti tu hranu da ona i ostane bez glutena, da se ne kontaminira glutenom, znati više o čuvanju, skladištenju,
o preradi hrane. Tu imamo još jedan veliki problem, hrana s navodima, vrlo mali sadržaj glutena ili čak bez glutena, a da to i nije tako. Znači,